Koliko set zakona koji se odnosi na braniteljsku populaciju ne bude usvojen do 26. veljače, doći će do gospodarskog kolapsa u federaciji, istaknuo je federalni premijer Mustafa Mujezinović. Ipak, prisutan je optimizam o mogućem rješenju trenutne blokade u ispunjavanju uvjeta MMF-a i Svjetske banke. Uslovi prema Svjetskoj banci i MMF-u moraju biti ispunjeni i određeni zakoni usvojeni. Ukoliko se to ne desi, očekuje nas katastrofalan scenarij, poručuje premijer Mujezinović. Kaže, toga su svjesni i svjetske financijske institucije, ali i domaći lideri. Ali čini mi se da neki nisu svjesni iz možda malo neobičnih razloga, jer je izborna godina. Dakle, toga bi se svi morali osloboditi. Trebali bismo se prestati lažno dodvoravati bilo kome, nego govoriti ljudima ono što ima i što treba da podijeli. Premijer je ipak optimističan kada se radi o dogovoru sa boračkim udruženjima koji se ne slažu sa izmjenama zakona koje su neophodne za ispunjavanje uslova MMF-a i Svjetske banke. Resorni ministar kaže da su već imali nekoliko sastanaka i da je bilo mnogo nepoznanica, a sastanke će nastaviti i narednih dana. U ovom PPL-u stoji da taj cenzus ne bi obuhvatio teže invalide, znači po 60% pa više, ne bi obuhvatio članove porodica šehida i poginulih boraca, pogotovo djecu koja su na redovnom školovanju, ali bi se za ostale primijenio. Federalnog ministra financija ipak brine šta će se desiti kada ovi sporni zakoni dođu u parlament, jer su sredstva od Svjetske banke i MMF-a već planirana u budžetu. Često postavlja pitanje šta će biti ako ne bude ovih priliva. Ja mislim da sve su tri tvoje. Prvi efekat je da će proračun morati doživjeti izmjenjen način, da će se rashodovna strana morati umanjiti za 335 miliona. Time bi bile ugrožene sve isplate iz budžeta, ali ga još više brine hoće li doći samo do zamrzavanja aranžmana ili povlačenja, jer je Svjetska banka u završnom zapisniku naglasila povlačenje. A osim toga i Evropska banka za obnovu i razvoj čeka razvoj situacije sa Svjetskom bankom i MMF-om.